Neka zvijezda repati sa HDZ-a. Što gluplji, što manje pitanja. I onda se još Plenković tim ljudima ruga i dijeli ih na dinarsku Hrvatsku. A odakle on dolazi? S koje rupe on došao? I na ovo drugo gdje HDZ igra u gostima. On koji nije odigrao dvije utakmice u životu. Jer valjda nije mogao, jer je oslobođen od vojske. Evo još kratko. A, još kratko. Evo sutra izborna šutnja. Ko da me je pogodila ono u jetru, na? Evo sutra izborna šutnja. U 105. godini, kako ćete sjećati? A on je osnovao stranku o kojoj sad razgovaramo, najgoru stranku, ono, i kako da kažem, i ozbiljan problem Hrvatske. Međutim, a to kako se ta stranka odnosi prema njemu, to najbolje govori o toj stranci. On je bio užasno važan na osnivanju HDZ-a, bez Tuđmana naravno prije svih, ali Manolić odmah tu. Ta stranka ne bi bila otvorena ovakvim karijeristima i besprizornjacima kakav je AP. On se ne bi imao gdje ugraditi. Ne bi imao gdje provoditi svoje lude, ono, nehumane ideje. To je Joža Manolić, to je njegovo čedo. Vrlo brzo su ga otjerali i otišao sam zajedno sa Mesićem, ali Joža Manolić je prevažan. On je čovjek koji je regrutirao Tuđmana u Drugom svjetskom ratu. On je bio dvije godine stariji Skojevac, tu iz okolice Kalinovca, iz okolice Koprivnice. On je našao mladog Franca i prepeljao ga u Skoj i kasnije od njega napravio komesara. On je bio i jedan od šefova OZNE, zloglasne OZNE, nakon Drugog svjetskog rata, i bilo je nekakvih insinuacija ili tvrdnje da je odgovoran za neke zločine nakon rata. A za što je Tuđman odgovoran? Gdje je Tuđman bio 45. godine? Šesta. Kad su ubijani i hrvatski disidenti i fašisti i četnici. A Tito je za glavu skratio 1000 četnika. To je valjda dobro, ne? To je super. Gdje je bio Tuđman? Bio u Beogradu. 70. i 80. godine, dok su hrvatski patrioti završavali po zatvorima, nakon Hrvatskog proljeća, Plenković je taj koji će reći da je to stari udbaš i to je OZNA. A šta je on? Dakle, da, Joža Manolić je umro u kojoj 104. 105. godini i da, on je za hrvatsku noviju povijest vrlo važna osoba.